In my meetings with the Prime Minister, with President Herzog, with the ministers in Israel's newly formed National Emergency Government, we discussed in detail what Israel needs to defend itself, its people. Izrael treba da se brani, ima pravo da se brani i htjeli smo vidjeti kako Amerika može pomoći u tome. Mi radimo na tome u ovom trenutku, radit ćemo o tome zajedno sa Kongresom i rješavat ćemo pitanja kako se pojavljuju. Ovog popodneva sastao sam se sa članovima porodica američkih građana čije su članove porodica Hamas ubio ili odveo kao taoce. Oni su pretrpjeli ogroman gubitak i tragediju. Što se tiče porodica nestalih, vlada velika agonija zato što im nije poznata sudbina njihovih voljenih. A mislim da mnogi od nas to zaista ne može potpuno razumjeti, jer niko ne treba prolaziti ono što oni trenutno prolaze. Mnogo je porodica poput njih. SAD je jedna od 30 članova gdje članovi porodice, gdje cijele zajednice su bile prisiljene da prođu kroz slično iskustvo zbog nepoštovanja ljudskih života i dostojanstva. Radimo sve što možemo kako bismo osigurali puštanje talaca, sarađujemo blisko sa izraelskim partnerima. Doveo sam ovdje posebnog predstavnika za krizne situacije sa taocima, koji će se zajedno sastati sa tim porodicama i ostaće ovdje kako bi podržao Izrael da oslobode taoce. Također sam se sastao Također sam vidio inspirisući ću solidarnost izraelskog naroda. Posjetio sam jedno od brojnih mjesta gdje su se građani organizovali kako bi prikupili i distribuisali donacije onima kojima je to potrebno, uključujući familije koje su raseljene sa juga. Mnogo je volontera, uključujući američke građane. Jedan mladi par mi je rekao kako su jedva spasili svoj život kada su teroristi Hamasa napali muzički festival. Govorio je o svojim prijateljima koji nisu imali tu sreću, koji su ubijeni. Neki drugi su odvedeni kao taoci ili još uvijek nestali. Tokom našeg boravka u Izraelu, gdje god da odemo, sreli smo se s ljudima koji su na jedan ili drugi način bili dotaknuti, odnosno na koje je utjecao Hamas. Izgubili su prijatelja, susjeda, kolegu, ili su ubijeni ili su nestali. Vidjeli smo naciju koja je okupljena zajedno, koja je udružena u svojoj boli, ali i naciju koja je odlučna. SAD je odlučan zajedno sa vama. Stojimo s vama rame uz rame. Odavde ću otići u Jordan gdje ću se sastati s kraljem Jordana i sa predsjednikom Abbasom. I tokom narednih dana sastaću se sa liderima u Južnoj Arabiji, Ujedinjenim Arapskim Emiratima, Egiptu i Kataru. Tokom svih tih sastanaka nastavit ćemo vršiti pritisak na države da spriječe širenje sukoba i iskoristit ćemo njihovu vezu sa Hamasom kako bi utjecali na puštanje talaca. Također smo razgovarali o tome kako nastaviti da imamo stvarnu viziju za tu regiju, da ta regija bude mirnija, da bude naprednija, sigurnija i integrisana. I to je zapravo opcija. I ta opcija je mnogo bitnija sada nakon Hamasove aktivnosti u subotu. Imamo jedan pravac, a taj pravac je regija koja je zajedno, koja je integrisana, gdje su normalizovani odnosi između zemalja, gdje ljudi rade u zajedničkom svrhom, sa zajedničkim ciljem i koristi, gdje vlada mir i stabilnost. A ima i put koji nam je Hamas pokazao, koji nam je to pokazao oštro i jasno, a to je teror, razaranje, nihilizam. Znači, njihov izbor ne može biti jasniji, a mi znamo koji izbor mi pravimo, koju odluku donosimo, s kim sklapamo partnerstva. Dakle, imamo mnogo posla pred sobom da to izvedemo. Sve što sam danas sam imao podršku izvrsnog tima u Izraelu koji radi sjajne stvari u teškim uslovima i vodi Stephanie Hauer.
Stephanie's doing an extraordinary job. Stephanie radi jedan izvrstan posao. Također se radujemo da se sastanemo sa budućim ambasadorom u Izraelu. Kao što mnogi od vas znaju, Hamas je pokrenuo ovaj napad. Ovo je dan kada slavimo čitanje Tore. A napad je počeo tokom tog praznika. I ovdje piše, na početku je vladao mrak, a zatim je došlo svjetlo. Prva osoba je bila sama, sve dok joj se nije pridružio partner. A danas sjedim ovdje zajedno sa izraelskim prijateljima i sa svima onima koji odbacuju teror, kako bi se pronašla svjetlost u životu, čak i u ovim trenucima duboke tame. I da kažemo jasno da dogod postoje SAD, Izrael nikad neće biti sam. Sada sam spreman čuti neka pitanja. Prvo pitanje iz EFP-a. Dobro večer, gospodine sekretaru. Premijer Netanjahu je pokazao neke užasne fotografije i kaže da ih je pokazao vama, ali želim čuti vašu reakciju na te fotografije. Naravno, uvažavajući patnje Izraelaca, mnogi se brinu zbog situacije u Gazi. Recimo, ljudi u Gazi nemaju hrane. Da li ste razgovarali o humanitarnoj krizi u Gazi? Da li je bilo nekog poziva za poboljšanje nekih od tih uslova? Ali samo još jednu stvar bih pitao. Nedavno sam čuo iz Washington Posta da su SAD u Kataru odlučili da suspenduju pristup koji Iran ima 6 miliona dolara na posebnom računu. Možete li reći da li je to tačno? Ako jeste, možete li nam objasniti? Jeste, vidjeli smo fotografije i videosnimke koje je izraelska vlada podijelila s nama. Neki od njih su već viđeni, ja mislim. Viđeni su u javnim medijima, a neki drugi su za mene bili novost, za mene i moj tim. Teško je naći prave riječi da se to opiše. To je nešto što niko ne može ni zamisliti, a kamoli zapravo vidjeti, a kamoli iskusiti. Vidio sam bebu, novorođenče, probušenu mecima. Vidio sam kako su vojnicima odrubljene glave, mladi ljudi živi spaljeni u njihovim automobilima ili u nekim prostorijama. Mogu nastaviti s tim. Ali to je jednostavno užas u najgorem obliku. To je gotovo nezamislivo. I kad je riječ o nekoj neposrednoj prošlosti, to možemo uporediti samo sa ISIL-om. Ali, hvala Bogu, to je zaustavljeno. Da jedan čovjek to vidi, to je teško za svakoga. To je nešto što bilo ko od nas može da stvari. A kada vidite te slike, pokušate zamisliti, možda ne pokušati, nego ne možete si pomoći, a da ne zamislite sebe, svoju porodicu, svoje voljene i prijatelje, da ih zamislite u takvoj situaciji, u takvim uslovima. I možda je najbolja riječ reći da sam preplavljen na emocijama. Mislim da je to ujedinilo zemlju u jednoj tuzi, velikoj tuzi, ali i u odlučnosti. Ali vrlo je važno da svi mi dijelimo tu odlučnost s njima. Rekao sam to i ranije.
a moment for moral clarity. Ovo je trenutak za moralnu jasnoću. This is a moment where everyone. Ovo je trenutak kada svi mi needs to make clear. Kada svi moramo jasno reći. There is revulsion. Da je to odvratno, odbojno i da moramo biti odlučni. Odlučni da ne dopustimo da se to nastavi. Slike vrijede 1000 riječi, a ove slike možda vrijede i milion riječi. On the humanitarian situation. Što se tiče humanitarne situacije u Gazi, mislim da je prvo važno zapamtiti nešto temeljno, nešto što ovo komplikuje. A to je da Hamas nastavlja koristiti civile kao ljudski štit. To nije novo. Oni su uvijek to radili. Namjerno su civile stavljali ispred sebe kako bi se zaštitili ili kako bi zaštitili svoju infrastrukturu ili svoje naoružanje. Tako da to je jedna od osnovnih činjenica s kojima se Izrael mora baviti. I naravno, civili se ne smiju ni na koji način koristiti kao mete za vojne operacije. Oni nisu meta izraelskih operacija. Jesmo razgovarali o načinima da se pozabavimo humanitarnim potrebama ljudi u Gazi, da ih zaštitimo od štete, dok Izrael izvodi svoju legitimnu sigurnosnu operaciju da se zaštiti od terorizma i osigura da se to nikad ne ponovi. Također smo razgovarali o mogućnostima sigurnog prolaza za civile koje žele izaći iz Gaze. A taj razgovor ćemo nastaviti narednih dana zajedno sa državama koje ćemo posjetiti. Dakle, to jeste važno i na tome trebamo raditi. Kad je riječ o 6 milijardi dolara, uvijek vrijedi ponoviti činjenice, jer nažalost činjenice se često izgube. Novac koji je Iran skupio na bankovnim računima, ovaj slučaj u Južnoj karijeri, u Južnoj Koreji, bilo je uspostavljeno od prethodne administracije, Trumpove. Ti fondovi koji su sad otišli u Katar nisu potrošeni i nije koristio Iran ni na koji način. Poštovani gledatelji, evo čuli smo poruke američkog državnog tajnika koji je u posjetu Izraelu, još jednom je ponovio punu američku potporu Izraelu i apelirao na puštanje talaca. Kaže da humanitarnu situaciju u Gazi komplicira činjenica da Hamas nastavlja koristiti civile kao ljudski štit, ali smatra da su humanitarni koridori potrebni.